Dobar dan, poštovani slušatelji, ja sam Davor Dijanović, a vi slušate 43. epizodu podcasta Geopolitički objektiv. Evo, sad vas pozivam da se pretplatite na moj YouTube kanal, naravno tko još nije, emisiju možete slušati i na drugim svim relevantnim podcast platformama, preporučite naravno i svojim prijateljima i poznanicima, a naravno produkciju možete podržati na druge načine koji su vam vidljivi u opisu ove emisije. Evo, ove godine mi je želja napraviti nekoliko iz više perspektiva, nekoliko emisija gdje bi se pozabavili iz, kažem, više razina, iz geopolitičke, jezikoslovne i druge, sa temom takozvanog srpskoga svijeta, odnosno po hrvatski srpskoga svijeta. Naš prvi gost u tom, možemo reći, serijalu je Viktor Matić, magistar politologije sa višegodišnjim radnim iskustvom u turizmu, a nešto kraće u novinarstvu i civilnom sektoru. On živi i radi u Dubrovniku gdje je odrastao. Pisao je dugo vremena, vjerujem da ga mnogi po tome znaju, i blog na Večernjem listu gdje se bavio sa analizama historiografskih mitova u javnom, znanstvenom i neznanstvenom diskursu i politikama povijesti političkih i intelektualnih elita u Hrvatskoj i u njezinu susjedstvu. Viktore, pozdrav. Pozdrav, Davore, kako si? Pa evo, ja sam odlično, ti? Pa super, evo, konačno nam je sunčno vrijeme, imali smo mjesec dana kiše u Dubrovniku i sad je konačno lijepo vrijeme i možemo živjeti, dani su malo dulji i odmah je lakše. A je, pogotovo kad se na moru, da. No evo, da se mi pozabavimo našom... da se pozabavimo našom temom. Evo, ti se dosta bavio temama, iako si politolog, sa temom jezika. A svojedobno si predložio i to da se ikavica izjednači jekovskom izgovoru u standardnom hrvatskom jeziku. Kako je u tom kontekstu, a i s obzirom na tu ideologiju takozvanog srpskog svijeta, kako gledaš na velikosrpski udar na Hrvate Bunjevce u Srbiji, koji zapravo traje i danas, a možemo reći već godinama, još tamo od Nikolića, ali i ranije? Pa to je u biti jedan kontinuitet protuhrvatske politike službene Srbije. Znači, to je vrlo bitno naglasiti da je riječ o državi u najširem i najužem smislu, od javnih, od lokalnih vlasti do viših razina. Koliko znam, vladajuća Vučeva stranka SNS uz pomoć, a čujem da su tamo bili i Orbanovi ljudi, protuzakonito je uvela takozvani bunjevački jezik u službenu uporabu u gradu Subotici. Znači, protiv svojih vlastitih zakona su progurali taj takozvani jezik u službenu uporabu u tom gradu. A negdje usto to vrijeme u Srbiji je izdan osnovnoškolski udžbenik u kojem su se sva hrvatska narječa proglašavala srpskim jezikom. Znači, tu se bunjevački jezik u toj nekom, na tom nekom stablu južnoslavenskih jezika uopće nije spominjao, a tamo su ga u Subotici izmislili. Znači, tamo je službeni postao bunjevački jezik, a u udžbeniku za osnovnoškolsku djecu cjelokupni hrvatski jezik, sva njegova narječja proglasili su srpskim. Sad, koliko znam, taj je udžbenik povučen, to su prenijeli naši mediji, no ovaj protuhrvatski etnonacionalni inženjering se je nastavio, tako mi barem javljaju neki naši ljudi iz Vojvodine, koji se, nažalost, često, jednostavno, ja ih razumijem, nemaju, boje se javno nastupati, što je potpuno razumljivo s obzirom na povijest Hrvata u sjevernoj Srbiji. Ovo što si rekao da sam se bavio kao jezikom, pa mislim, nisam da ništa bavio, ja sam napisao nekoliko tekstova kao nestručna osoba koja je zainteresirana za temu. I da, kao ja sam predložio, ali uvijek, još uvijek se zalažem da se ikavski izgovor uz jekavski rabi u standardnom hrvatskom jeziku, odnosno da se otvori standardni jezik i ovomu, kako kažu, najrasprostranjenijemu hrvatskom izgovoru, a mislim da to više nije toliko najrasprostranjeniji izgovor, tako da vidim to kao potencijalni način da se ikavica spasi od laganoga, ali sigurnoga odumiranja. Iako sam ja jekavac iz Južne Dalmacije, nemam ništa protiv da se, recimo, na HRT-u, ako je netko ikavac iz, recimo, Like ili Srednje Dalmacije, služi tim govorom. Evo, recimo, tu susjedi Srbi mogu biti dobar primjer. Oni imaju jedan standardni jezik, ali dva izgovora, i jekavski i ikavski, dočim mi imamo čisto isključivo jekavski, a ikavski smo isključili standarda. Bilo je u 19. stoljeću nekih pokušaja, odnosno ideja da se ikavski ustoliči kao jedini
standardni ili književni izgovor u hrvatskom jeziku. Međutim, to nije uspjelo. Prevladavala je ova ekipa koja je, znači, u Zagrebu, koja je imponirala dubrovačka književnost, napisana na jekavskom idiomu, i naravno tu su bili neki drugi interesi da se uključi što više južnih Slavena u te nekakve ilirske okvire. Što se me zanimalo u tom kontekstu, kako su u Vojvodini neki naši ljudi, znači bunjevački Hrvati, iz nekakve, ajmo reći, očajne pozicije predložili upravo da se ikavica proglasi kao još jedan paralelni standardni hrvatski jezik. Ja se zalažem da bude jedan hrvatski standardni književni jezik, znači od Drave do Jadrana, ali da ima dva ravnopravna izgovora, jekavski i ikavski. Ovi su, ova kipica je na nekom e-portalu su napisali: vrijeme je da ikavicu proglasimo paralelnim hrvatskim standardom, znači dva hrvatska standardna jezika. I onda ih je napala hrvatska jezikoslovka Sanja Vulić u jednoj emisiji Laudato TV. To me je stvarno šokiralo, zato jer mi ona, iako je volim čitati, iako je cijenim tu našu jezikoslovku, ali ona je u tom slučaju postupila oštrije prema Hrvatima Vojvodine nego prema velikosrpskim djelatnicima koji provode protuhrvatsku politiku. Ona nastupila je svoje vrsne vukovske pozicije fetišiziranja novoštokavskog i jekavskog standardnog jezika. I to me, moram priznati, malo razljutilo, ili kako bi se reklo u nas ovdje, najedilo. Jer ona je više puta, recimo, napisala je knjigu, prekrasnu knjigu koju je naslovila Jedinstvo različitosti, gdje ona opisuje jedinstvo hrvatskog jezika u svim, znači sva narječja, svi izgovori čine jedan hrvatski jezik. I onda je u ovoj emisiji Laudato TV rekla je: koliko standardnih jezika, toliko naroda. A to mi je bilo šokantno s obzirom da ona toliko poznaje gradišćanske Hrvate koji imaju svoj hrvatski standardni jezik. Mi imamo Hrvati, mi imamo dva standardna ili književna jezika. Hrvatski standardni jezik od Drave do Jadrana, koji zahvaća i bunjevačke Hrvate u Vojvodini, i imamo gradišćansko-hrvatski standardni jezik. Znači, dva hrvatska standardna književna jezika. Naravno, jedan je dosta manji, njime govori manji broj Hrvata, ali oni nisu zato manje Hrvati od ovih ostalih. A ona je u Laudato TV rekla: koliko standardnih jezika, toliko naroda. Netočno. Mislim, naroda u smislu nacija. Tu je sama sebi uskočila u nekom smislu. I to sam napisao u jednom tekstu na Većinjakovoj blogosferi pod naslovom, koliko se sjećam, je li Thompson zaboravio ikavicu? A evo, to je dobro pitanje. Thompson je počeo u nekim starijim pjesmama, da. Pa on, ja koliko znam, a evo, ja sam, moram priznati, obožavatelj. Njegov obožavatelj, volim njegove pjesme. A to smo na liniji, da. Evo i naši reprezentativci, Bogu hvala, Dejan Prvi i ekipa, tu smo svi na istoj hrvatskoj liniji ili crti, ali ne znam nijednu njegovu čistu ikavsku, 100% ikavsku pjesmu. Ima on, naravno, recimo Geni Kamen ima dosta ikavskih besida, jeli? Ali koliko znam, nema ni jednu čistu 100% ikavsku pismu. A njegov kum, je li on njegov kum, Mate Bulić, dobro, dolazi iz Čitluka, ali tako tamo negdje, to je opet blizu Neretve, ali to je ipak zapadna Hercegovina, gdje se donekle, do nedavno se još uvijek govorilo uvelike ikavicom, a sad je, kako govore neki bosansko-hercegovački hrvatski jezikoslovci, ikavice u Bosni i Hercegovini među Hrvatima je sada u tragovima, znači citiram njih, to su oni rekli, a i ja sam istoga dojma kad pođem tamo u zapadnu Hercegovinu i govorim s mladim ljudima, oni govore hrvatskim standardnim književnim, dakle jekavskim jezikom, a ikavicu uvelike zanemaruju. Pa čak i treći, evo kum da spomenemo, glazbeni Škoro je znao isto povremeno baciti neku ikavsku. Pa je. Ovakimo, Maka i tako dalje, ali Slavonija isto, mislim, evo, bilo je toliko ikavice tamo i ondje, i sad je
po momu nestročnomu mišljenju je ona isto tamo pred nestankom. Znači, Ikavica se zadržala još jedino u srednjoj Dalmaciji, u sjevernoj Dalmaciji donekle i možda dakle, malo Lika. Stanje u Vojvodini, recimo, Zvonko Bogdan je znao promicati svojim pjesmama. Nažalost, on je sam, vjerojatno zbog nekih razloga ili pritisaka, je izjavio da su Bunjevci posebna vrsta, poseban narod, što je mene, recimo, ovako dosta mi je to bilo. To je razočaranje njemu na dušu, ali evo, naš Tomislav Žigmanov, on je pisao pjesme na Ikavici, on je plodonosan autor, pisac, tako da on to drži živim. Puno bi bilo lakše, naravno, kad bi Ikavski bio ravnopravan Ikavskom u hrvatskom, jednom jedinstvenom hrvatskom standardnom književnom jeziku i onda bi bunjevački Hrvati u Vojvodini mogli rabiti Ikavicu kao svoj službeni, odnosno kao književni jezik. A ovako je sad ispalo da smo mi Ikavicu, prva Sanja Vulić, da je Ikavicu prepustila velikosrpskoj ideologiji i njihovim napadima na Hrvate, jer ona je rekla u emisiji Laudato TV da bunjevački, odnosno hrvatski, to jest hrvatski pisci u Srbiji sada trebaju što više pisati na hrvatskom standardnom ili književnom jeziku kako njihova djela ne bi bila uvrštena u novokomponiranu bunjevačku književnost. Znači, ona je tu... Nema smisla. Nevjerojatno. Evo, ja sam tu ostao zapanjen. Dobro, kad ljudi nastupaju na televiziji, meni je jako teško se usmjeno izražavati na našem hrvatskom jeziku, jer ja sam inače uz svoj stalni posao sam i turistički vodič i vodim uglavnom na engleskom i onda bolje nastupam na engleskom nego na hrvatskom. Puno je lakše napisati nešto nego ovako iz peci pa reci, pa se može svakomu potkrsti po koja greška i nekakav lapsus. Ja se nadam da su to bili nekakvi lapsusi kod Sanje Vulić, možda je tu nastupila emocionalno, ali doista nepametno izjaviti da Tomislav Žigmanov i ostali Hrvati u Vojvodini bi trebali što manje pisati na svom zavičajnom hrvatskom ikavskom govoru, a što više na hrvatskom standardnom književnom jeziku, kako njihova djela napisana na ikavici ne bi bila prisvojena za takozvanu bunjevačku književnost. Lapsuzi ili nešto drugo prisutni u djelovanju hrvatske diplomacije u Srbiji. Evo, kako se oni prema nekom tom viđanju odnose prema ovom pitanju zapravo tog udara na Bunjevce, gdje se na neki način zapravo njih želi, taj subetnonim se želi zapravo dignuti na razinu etnonima i proglasiti posebnim narodom, mikronarodom naravno, koji će se danas utra utopiti u većinski srpski narod. Kako diplomacija naša gleda na to pitanje i radi li uopće išta da se to spriječi? Nedovoljno se radi. Hrvatska, obično mnogi naši desničari, ljudi koji su poput mene i tebe nacionalno osviješteni, suverenisti, ako hoćeš i hrvatski nacionalisti, znači koji smatraju da Hrvati bi trebali imati svoju nacionalnu državu i tako dalje, mnogi će reći Hrvatska se treba ponašati kao suverena država. Recimo to Nino Raspudić, neovisni zastupnik Mosta, često voli reći, mi se moramo ponašati kao suverena država. Meni ta sintagma suverena država djeluje nekako tautološki. Država je suvereni entitet. Znači, reći trebamo se ponašati kao suverena država i reći kao trebamo se ponašati kao državna država. Država je suverena, ali mi se trebamo, Hrvatska se treba ponašati, znači, samo kao država. A to se rijetko u nas događa od kad je obrao... Sastavni dio država, ako nije suverena, onda nije država, mislim, to je jasno. Tako je. Hrvatska se ne ponaša kao država od kad je umro Franjo Tuđman, to je svima jasno. Znači, najviše kad smo se ponašali kao država, ne kao suverena država, nego kao država, a to znači suverenitet, je bilo u vrijeme predsjednikovanja Franje Tuđmana i nakon njegove smrti promijenila je hrvatska elita, takav naš stav, i dosta se onda sluganski prostiralo prema Briselu, prema Sjedinjenim državama i tako dalje, pogotovo prema Briselu. I onda sam ja mislio, vjerovao sam da ovo znači djelovanje ili nedjelovanje hrvatske diplomacije po pitanju zaštite hrvatskih interesa u Vojvodini i zaštite hrvatske zajednice u Srbiji, koja sad broji nekih 60.000 duša.
Ja sam vjerovao da je to tako djelovanje i nedjelovanje poticano iz Zagreba, odnosno mislio sam da je Hidajet Hido Biščević, kojega vidim tu kao glavnog protagonista protuhrvatskog djelovanja u hrvatskim redovima, ako ćemo tako, mislim da je on poslan iz Zagreba upravo tako kako bi poklopio Hrvate u Srbiji, kako ne bi oni puno vikali, talasali, kako hoćete, tako da bi se Srbija uz što manje vike mogla ugurati što prije u Europsku uniju, jer tako se vjerojatno, tako je bilo moje mišljenje, nama nalaže iz Berlina, iz Njemačke. Njemačka je, pogotovo koliko znam, Njemačka podupire svesrdno ulazak Srbije u Europsku uniju, ja, i Njemce i zbog drugih pitanja, naravno. I Njemce tu nije vele briga za preko 1000 nestalih, ne znaju se gdje su im tijela naših ljudi, nije ih briga ni za hrvatsku manjinu u Vojvodini, ni za status hrvatskog jezika u gradu Subotici, niti za nabujalu velikosrpsku. Naravno, to su kod nas mitovi da su nam oni neki savjetnici. Čak mislim da kad bi se Srbija što prije ugurala u Europsku uniju, kako to želi recimo Dejan Jović, da bi onda upravo iz nekakvih njemačkih centara moći, Stiftunga i tako dalje, se opet pokušala oživiti ideja serbokroatistička o jednom srpsko-hrvatskom jeziku ili tako nešto. Da, to je dio krugova u Njemačkoj, baš jezikoslovnih. Da, ali u svakom, dobro, to je nagrizano i Leopold Auburger je njemački kroatist koji je napisao krasnu knjigu Hrvatski jezik i serbokroatizam, mislim da je tako naslovljena, tako da on je to napisao i na njemačkom i prevedena je na hrvatski, tako da mislim to više nije toliko čvrsta ideološka konstrukcija da su hrvatski jezik i srpski jezik jedan te isti jezik, i bošnjački i crnogorski i tako dalje. Ali da se vratim na ovo pitanje, je li Zagreb, službeni Zagreb, potiho poslao Biščevića baš da radi na štetu Hrvata u Srbiji. Mislim da sam se tu možda malo izaletio. Mislim da je tu, da čak ne bi trebalo kriviti Plenkovića, nego da baš treba izravno tu okriviti Hidu Biščevića, jer mislim da je tu on postupio i postupa na svoju ruku, bez nekakvog odobravanja iz ministarstva vanjskih poslova. A on je svoj na čelu onog tijela u Sarajevu, regionalnog, jel, i tako da mislim da on zastupao tu politiku jugosfere, tako da mislim da to u tom kontekstu treba isto promatrati. Vjerojatno on tu nastupa iz nekih svojih egoističnih pozicija, on je počeo tamo, on je u Beogradu tamo sa svojim drugovima, pije viski na Dedinju, i on možda vidi sebe kao nekakvog pomiritelja Hrvata i Srba, kao nekakvu epohalnu osobnost i tako dalje, i da je on možda na svoju ruku krenuo minirati legitimnoga i legalnoga predstavnika hrvatskog naroda u Srbiji, a to je Tomislav Žigmanov na čelu Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Znači, evo, ako se mogu čak ispričati, možda što sam se zaletio i oštro nastupio prema Plenkiju ekipi u Zagrebu, mislim da tu je glavni krivac Hidajet Hido Biščević kao pojedinac, da je on tu nastupio na svoju ruku. Znači, on je polemizirao sa Žigmanovim preko Tanjuga, znači u Tanjugu, to je njihova srbijanska javna novinska agencija, i on je tamo... Jugoslavenska nekad prije. On je tamo na podli način kontrirao Žigmanovu, pa ga je na jako neko perfidni načine ga napada po srbijanskim medijima. Ignorirao je Demokratski savez Hrvata Vojvodine i uopće hrvatsku zajednicu u Srbiji jedno cijelo ljeto svojega, cijelu godinu svojega prvoga mandata kao veleposlanika Hrvatske u Srbiji. Onda je ugošćivao je i agresore na srpske agresore na Hrvatsku, nalazio se s vlastima s lokalnim vlastima na sjeveru Srbije koji provode, znači s vlastima, s predstavnicima vlasti koji provode protuhrvatski etno-nacionalni inženjering. Sastao se s Vučićem i s njim razgovarao o hrvatskoj zajednici u Srbiji bez ikakvih konzultacija
s predstavnicima, legitimnim predstavnicima hrvatske zajednice u Srbiji. I znači, evo, puno je tega. Ja sam napisao nekoliko tekstova na temu, dovoljno je ukucati na Google Viktor Matić, Hidajet Biščević i dosta. Mogu samo nadovezati, to je zapravo kontinuitet naše diplomacije, jer neki od bivših veleposlanika u Beogradu su isto hvalili Srbe onako vrlo neukusno, ne znam, hrvatska veleposlanica u Crnoj Gori je bila suradnica Srpske obavještajne službe, što se pokazalo, tako da se ja nažalost bojim da to je jedan kontinuitet i nije mi jasno zašto taj čovjek nije smijenjen još. Evo. Ti si upućeni od mene na tu temu, ja sam ovdje osjetio, znači relativno sam aktivan na Twitteru i primijetio sam biti Žegmanova na Twitteru i pratio sam što čovjek piše, stavio sam si da mi dolaze obavijesti kad on nešto twita ili crknute, ili kad napiše crkut, kako bi se to reklo. Tako da mi on, dosta sam tu od njega čuo što je on javno pisao i onda sam osjetio nekakvu prazninu da hrvatski mediji o temu ništa ne pišu ili slabo pišu i da u biti veliki, jednostavno bosansko-hercegovački Hrvati zauzimaju veliki medijski prostor. Teme koje su vezane uz bosansko-hercegovačke Hrvate su pokrivene, dok su recimo zanemarivani Hrvati u Srbiji koja su manja zajednica, malobrojnija zajednica i nemaju županije. Nemaju... Ovo BiH je tek nedavno, prije se čak i njih ignoriralo. No. Tako je. Znači, dobro, no, da, mi... nisam, da. Prosti, evo, nisam... Ja sam teko zapravimo nisam... nakon ovoga Hidajeta Biščevića sa još malo s protuhrvatskim djelovanjima, tu nekako mi isplivalo je ime od Gorana Šarića. Ti si dosta pisao o njegovim spornim tezama. Koliko je meni poznato, on je rođen u Rijeci, on je Hrvat porijeklom i katolik. Međutim, sad koliko ja vidim po njegovim nastupima u medijima, on ima predavanja u onom kulturnom centru u Novom Sadu, vjerojatno ga se preko toga plaća, on sad praktički se djeluje kao nekakav Srbin katolik. Kao nekakav možda relikt nekih prošlih vremena, znamo da je u Dubrovniku bio taj pokret svojedom koji je na svu sreću propao. Evo, kako gledaš na djelovanje Gorana Šarića, tko uopće je taj lik? Prvo ovo, Srbin katolik, taj srbokatolički pokret u Dubrovniku i bilo je nekakvih sličnih, ali malobrojnih pokreta u drugim južnohrvatskim krajevima. Oni nisu, kako piše Stjepan Ćosić, nisu imali etno-nacionalnog potencijala, etno-kulturnog potencijala da svoju srpsku nacionalnu ideju prošire na šire. Gorana Šarić je zadnji pripadnik možda. Ne mogu, ali opet, povijest je pokazala da je Srbin katolik, da je to oksimoron, da je to jednostavno kontradicija i nadjekto, da ne ide skupa. Iznimke samo potvrđuju pravilo. To je. Znači, kad recimo čitate na engleskom, kad čitaš uzmeš neku knjigu i napisano na engleskom jeziku i tamo piše Orthodox Serbs, to je kao da napišeš Srpski Srbi. jer je srpsko pravoslavlje je temelj srpstva najkasnije od razvijenog srednjega vijeka, jer tako je njihova elita gradila i širila srpski identitet. Dobro, to je tema za sebe. A što se tiče Gorana Šarića, ja sam za njega saznao 2017. godine od jednog prijatelja koji je višestruko informirani od mene. Čovjek je Terminator, sve živo prati, poznajete se, tako da možemo kasnije pričati o njemu, legenda je. On mi je rekao, ja sam njega pitao ovako, on je Crnogorac, inače živi u Hrvatskoj, i ja sam ga onako pitao iz Afrikancije, pa kako oni kažu Albanci, oni kažu da su Iliri, pogledaj nas, mi dinarski Hrvati, pogledaj dinarske Srbe, pogledaj Crnogorce, pa mi smo dosta višega rasta nego Albanci, a govorilo se da su Rimljani pisali da su Iliri visoka rasta, jel? Pa kako su onda to Albanci Iliri kad su oni dosta niži od nas, a vidi nas, mi smo i crnokosi i tamne smeđe kose i viši smo nego kažu sad ove neke znanstveni radovi da su naši adolescenti tu u Vrgorcu, u Čapljini viši nego njihovi vršnjaci u Nizozemskoj. Onda sam rekao, pa jesmo li možda mi potomci Ilira, neovisno o našem slavenskom, hrvatskom i tako dalje, drugim identitetima i našem jeziku koji je slavenski, koji nije
Ne zna se kakav je bio ilirski jezik, barem tako govore, tako nam govori povijesna znanost. Pa nismo li možda mi, po nekom vam reći, genetski iliri, dok Albanci nisu iliri? I onda rekao, a tu, pazi, to, ti sad već zastupaš teze stanovitoga Gorana Šarića. Ko je to, nemam pojma. I on je to meni napisao na WhatsAppu, ja sam onda lijepo, kako sam imao dosta vremena, ukucao to na YouTube i izletilo mi je prvo predavanje, gostovanje, odnosno ne predavanje, gostovanje Gorana Šarića na HRT-ovoj emisiji Na rubu znanosti. Kod tad još nije promicao ovako sporna teza, tad je više govorio o nekim drevnim civilizacijama. Da. Pusti ti to, meni odmah bilo jasno koja je ura, kako je su naš kao tu. Odmah mi je bilo, mislim, istina, on je meni ovako djelovao u početku kao nekakav jugonostalgičar, ali odmah se tu osjetila. Uvijek je navlačio na srpsku stranu, da. Ali oštra protukatolička, protukatolički diskurs, panslavizam, ali pravoslavni panslavizam. I onda mi se tu na temelju tega prvoga njega gostovanja na rubu znanosti, ili kako su neki Zabrkanci govorili, na rubu pameti, mi on izgledao kao nekakav korisni idiot novog pravca velikosrpstva ili velikosrpske mitomanije, onega pravca koji nazivam deretićevskim. Imamo Karadžićevski i Svetosavski pravac velikosrpstva. Znači, tri su osnovne velikosrpske mitomanije ili tri pravca velikosrpske mitomanije. On se meni od tada u početku djelova kao korisni dio ovega deretićevskog pravca velikosrpske mitomanije. Znači, za onoga, tko ne zna tko je Deretić, znači to je čovjek koji je ono izljivo da su rimski kraljevi, da su, ne znam, valjda svi narodi svijeta da su potomci Srba, jeli? Čisto da ljudi koji ne znaju. Tako je, pokoj mu duši, dosta nas je zabavljao, ali neki ljudi njega ozbiljno shvaćaju. Među njima i Novak Đoković, koji je javno se hvalio da je prijatelj s Jovanom Deretićem i da u slobodno vrijeme čita i upija njegove knjige. Izjavio je, Novak Đoković je napisao, Srbi narod i rasa i kao narod najstariji, mi smo kao starosjedioci Balkana, mi smo narod i rasa. Zamisli samo da nekakvi njemački sportaš da izjavi Njemci narod i rasa i starosjedioci Srednje Evrope. Bilo bi jadno. Ludi. Kako je rekao, da je Devica Marija srpskoga porekla. Ne? A dobro, ima. Mislim, nisam ja to puno ni pratio. Nisam čak ni Šarića toliko puno pratio. Ja sam pogledao to njegovo prvo predavanje pozorno. To je bilo 2017. Pa onda nisam ništa puno gledao. Tu i tamo bi skočio kao iz paštete, ali ja sam možda u svom životu poslušao tri, možda četiri njegova cjelokupna predavanja, ali sam zato dva pogledao više puta, dva ista pomnije, pozornije analizirao, jer kako drugačije napisati tekst o njemu. I među vremenu od te 2017. do, ne znam, 2020. 2021. on se pokazao kao tek jedan obični velikosrpski djelatnik. Njegova jedina diferencija specifika, i to je lažna diferencija specifika, je ta što je iz Hrvatske. I protuhrvatski krugovi u Srbiji koji niječu Hrvatima hrvatstvo, oni su paradoksalno njega uvijek nazivali, još ga uvijek nazivaju hrvatski povjesničar i teolog i hrvatski povjesničar. Tako da mogu iskoristiti protiv nas. Svi Hrvati su Srbi osim Gorana Šarića, on je jedini Hrvat. Spomenuti da je on jako dobro, recimo, sa Dragoslavom Bokanom, koji je bio komandant takozvani onih belih orlova i tako dalje. Inače, feminizirani tip, ja ne znam kako je mogao biti bilo kako komandant, ali dobro. A eto, tamo je ovaj unuk od Momčila Đujića je navodno nije baš onako na nekom kršćanskoj liniji. I uglavnom, Šarić je sve više i više gostao Srbiji, sve manje u Hrvatskoj i sve više i više otvarao svoje velikosrpske karte, stavljao ih je na stol. I onda negdje, ne znam, prije godinu dvije, Večernjakova blogosfera ga je primila kao jednog od autora. I on je tada već bio poprilično poznat u Hrvatskoj, ljudi su znali tko je i što se, zašto se zalaže, i moram te ispraviti, koliko znam i koliko sam čuo od njega, on se identificira sa srpstvom. Znači, on se ne identificira
kao Hrvat, on se izjašnjava kao Srbin i kao čovjek srpskog podrijetla. I nije katolik, on je protiv. Znači, ja znam, čak je napisao jedan članak za jedan portal, znači preporučio bi taj portal, Katolik.hr. Ja sam čuo da on ima neke sukobe sa crkvom u Rijeci i od onda da je on zapravo otišao na ovu stranu, a do tada da se smatrao Hrvatom katolikom, sad, naravno. Nemam pojma, koliko sam od njega čuo, poprilično je jasno i nedvosmisleno rekao da se on identificira sa Hrvatom. Znači, kad govori o Srbima, on govori mi, kad govori o Hrvatima, on govori oni. Znači, mi smo njemu oni, a oni su njemu mi. To je to. Znači, on je Srbin i to je sasvim u redu. Da, i on srpsko, jel? Da, ali on izgubio je tu auru, ili izgubit će je prije ili kasnije tu auru da je on iz Hrvatske, i samo je to bilo, jedino je to bilo posebno kod njega. Ništa drugo nije posebno. On je tek jedan od mnogih velikosrpskih djelatnika i to se već znalo u vrijeme kad ga je Večernjakova blogosfera primila kao jednog od autora. To su mi neki prijatelji pokazali i onda smo mi na Twitteru napisali pa što je ovo, tagali smo Zvonimira Despota koji isto piše na blogosferi, on je plodonosan autor tamo i uglavnom ništa se još nije događalo, nije bilo nikakvih naznaka da će njemu tamo biti zatvorena vrata, iako tada već ga nije prima koliko znam HRT ili možda se varam, ali evo ja sam odlučio tada napisati jedan tekst na portalu Geopolitika News u kojem sam koliko toliko detaljno analizirao Šarićev diskurs prilikom njegova prvoga gostovanja na rubu znanosti, ono kad govori o drevnim civilizacijama, gdje govori da su Iliri zapravo bili Slaveni i da je ta povijest skrivena od nas, od Beča, Vatikana, Germana i tako dalje, da smo mi jedan narod, da smo mi artificijelno, umjetno pretvoreni u nekakve topografske nacije i tako dalje. I uglavnom, u međuvremenu sam ja počeo pisati za Večernjakovu blogosferu, uopće mi nije bila namjera pisati o njemu tamo, ondje nego sam htio zapravo detaljnije analizirati sve epizode velikobošnjačkog dokumentarnog serijala Bosna, sudbina prekorene zemlje Semira Halilovića. Taj dokumentarni serijal emitirala Federalna televizija BiH. I urednica mi je rekla, i ovim putem je lijepo pozdravim urednica Večernjaka blogosfere, da ne smijem polemizirati sa Šarićem, što nije bila namjera, kao što sam ti sad upravo rekao. I ja sam pisao tamo svoje neke te tekstiće o politikama povijesti, historiografskim mitovima, pseudopovijesti i tako dalje. Evo recimo, samo ta jedna prva epizoda Bosne, Bosna sudbina prekorene zemlje, samo ta prva epizoda, kako bi njima detaljnije analizirao, trebalo su mi 4 teksta. A ja sam htio sve epizode dokumentarca analizirati i nisam u tom uspio jer sam pisao i druge stvari, pa sam se mislio vratiti opet temu dokumentarnom serijalu. Međutim, međuvremeno je blogosfera Večernjaka izgašena. Ja sam napisao nekih 20, možda 23-4 teksta. Ali u biti, što je onda bilo, u međuvremenu Šarić je prestao pisati za blogosferu ili su mu to zabranili i onda sam do urednicu pisao, pa slušam, bi li mogao ja napisati pokoji tekst o njegovu diskursu. On je rekla, pa slobodno, više nije naš bloger, koga šljivi, možeš pisati što hoćeš. Znači, svaka je čast, ona se zalaže za slobodu govora, znači ne zalaže se za pljuvanje, za vrijeđanje, nego za odmjerenu slobodu govora, jer ne postoji apsolutna sloboda. Evo, ona je stvarno prava jedna dama. I ja sam onda napisao 4 teksta na temu Šarićeva diskursa. Prvi tekst je naslovljen, mislim, još jedan velikosrpski djelatnik. Znači, ni po čemu poseban, tek jedan koji je, jer on se tada već pokazao kao tek jedan od mnogih i čak je sve više nastupa iz pozicija Karadžićevskog velikosrpstva u kojem se govori da su svi govornici štokavskog narječja podrijetlom Srbi, da je cjelokupna štokavština isključivo srpski jezik i tako dalje.
čak se znači odmakao od ove ilirske priče, nazovimo je tako, nekakve panslavističke, i potpuno bacio sve svoje velikosrpske karte. Mislim da je ono lik sa glumi većih Srbina od samih Srba, znam da mu čak neki od Srba, imam informacije, su govorili da malo pretjeruje. To je konkurencija tamo, ja, njemu nije lako. Puno je za tih buđaka velikosrpskih. To je kato, to ima za izvoz tamo. Meni tamo daleko od mora kako ide na pjesma, ondje je oštra, žestoka konkurencija. Ja stvarno ne bih volio biti u njegovoj koži. Njemu je pogotovo teško zato jer ga stalno prikazuju kao hrvatskoga historičara, jeli, i teologa. Iako je to njegova diferencija specifika, navodna, lažna navodno, naravno jer je on Srbin, to je ipak dosjekli mač, jer neki ga još radikalni optužuje da je on dvostruki agent katoličke crkve, da je on nekakvi prikriveni jezuit koji radi protiv Srba. Agent Vatikana i Kominterna možda, da. Mislim, oni su i Šešeljeve, nekada i Šešeljevce proglašavaju igračima Vatikana, premda je Šešelj napisao Vatikan Sotonino gnjezdo. I znači u takvom nekakvom suludom surječu on se konstantno, Šarić se konstantno mora dokazivati kao još žešći veliko Srbi. Znači, on je tamo stalno na vagi, ali on jednostavno moraš biti što žešći jer konkurencija je neumoljiva. Ima toliko puno tih velikosrpskih djelatnika, aktivista, ako hoćeš i luđaka, i jednostavno nije lako u toj bari punoj krokodila, tako da evo, svaka mu čast. Ja da se maknemo sada od njega, evo preporučam tko želi malo više o njemu, ima tvoj taj tekst o Šariću, sada je prenesen na portal Heretika, je tako? A to su, znači četiri su teksta na većinjakom blogosferi, tri su od tega u nizu u kojima analiziram samo jedno njegovo predavanje, ono o tobožnjem srpskom podrijeklu Bošnjaka. To je njegovo predavanje na YouTube-u i u tom Novosadskom centru za kulturu, koja je javna ustanova, koliko znam, i tamo je nedavno, nažalost, nastupio i Tomislav Sunić. Da, na poziv Miše Đurkovića. Tako je, znači eto, tu sam u ta tri teksta sam analizirao to njegovo predavanje, diskurs njegov tu, i to je objedinjeno u jedan mega tekst, a tri su sada jedan tekst na Heretici, evo, da se pohvalim, to je bio drugi najčitaniji tekst na temu portalu u prošlomu ljetu gospodnje 2022. Evo, ne znam koliko naši slušatelji prate srbijanske medije, no ti Šarićevi stavovi su zapravo mainstream, evo rekli smo da tamo je zapravo natjecanje u tim suludim velikosrpskim mitovima, praktički svaki dan se promiče, ono, kažem, destilirana, to je destilirana mržnja prema svim okolnim narodima, znači ne samo Hrvatima, nego i Albancima, Bošnjacima i tako dalje. Evo, pred koji mjesec je onaj Đukanović prijetio takozvanom, on je inače Vučićev megafon, jel, trbohozborac, prijetio je takozvanom denacifikacijom Balkana, s druge strane je bivši ministar, on je sad šef bije, Aleksandar Vulin, govori stalno o takozvanom srpskom svetu, jel, i on je rekao da je to jedan državni prostor. Evo, što po tebi nam sve to skupa govori o stanju duha u današnjoj Srbiji? Ček, prvo bi to trebao ispraviti, ako smijem. Neslužbeno, službeno veliko srpstvo u Srbiji je Karadžićevsko veliko srpstvo, znači ono koje je svim govornicima štokavskog narječa, štokavskih idioma, dijalekata, negira njihove identitete, nego ih implicitno ili eksplicitno smatra Srbima. I to je, znači, evo, oni su srpski jezikoslovci iz Bosne i Hercegovine, iz Republike Srpske i Crne Gore i Srbije, predstavnici SANU-a, Instituta za srpski jezik, tako znači njihovi jezikoslovci, sveučilišni profesori i tako dalje, oni su izglasali jednoglasno deklaraciju o granicama srpskog jezika, u kojem tvrde da je štokavsko narječje ili zapadno štokavsko, istočno štokavsko, da je to podrijetlom isključivo srpski jezik, da su Srbi pokrenuli štokavsku dijalektalnu stratifikaciju, da je rano srednjevjekovna srpska država stvorila temelj nastanka štokavštine, mislim, ono, totalne pseudoznanstvene teze. I tu priču, znači tu Karadžićevski pravac velikosrpstva su internalizirale, znači usvojile sve, skoro sve srpske
institucije, povjesničari, mnogi jezikoslovci, tako da ova Deretićevska mitomanija je u nekakvom bratubilačkom ratu sa ovom drugom ekipom, oni se međusobno kolju. Gdje je Šešelj tu? Šešelj je nastupa, on je nastavljač Karadžićevskog pravca velikosrpske mitomanije koja se temelji na zabludama ili ideološkim konstrukcijama rane slavistike ili dijela rane slavistike koja je Čakavce Kajkavce Čakavce proglašavala Hrvatima, samo njih. Ponekad i Slovenci su proglašavali Hrvatima, pa su stalno mijenjali mišljenja. U svakom slučaju, ne znam, Josip Dobrovski, jedan od utemeljitelja rane slavistike, je čak napisao, mislim da je Dinko Zlatarić, hrvatski pjesnik iz Dubrovnika iz 16. i početka 17. stoljeća, koji je svoj jezik izrijekom nazivao hrvatskim imenom, on je napisao da je tu Zlatarić pogriješio. Znači, ovaj piše tamo 200-300 godina iza Zlatarića i on njemu popuje kako bi on trebao svoj jezik nazivati samo zato što je njegov hrvatski bio štokarski. A posla, da. Znači, Šešelj je... I u novom broju obnove, evo, tisto da malo to izreklamiramo. Tako, evo, hvala lijepo na temu. To smo, konačno je objelodanjen taj rad o velikosrpskom diskursu Vojislava Šešelja o rano srednjovjekovnim Hrvatima, koji je u Srbiji praktički službeni pravac velikosrpsko. Znači, Šešeljevština je tamo službena. Mada to oni službeno ne tvrde, ali, kako ti kažem ovako, malo smiješno, neslužbeno službena, to je jasno. Evo, barem ova deklaracija koju su srpski jezikoslovci i intelektualni radnici nedavno izglasali, to jasno potvrđuje. I, a što si mi pitao, znači, za ovaj duh u Srbiji? Čujem, to je stanje duha u današnjoj Srbiji. Kažem, za ovo preporučam, evo, slušateljima odite na Hrčak, časopis obnova, tamo postoje, evo, pod Viktora jedan članak o Šešelju i ovim temama, a evo, općenito, znači, kako je stanje duha današnje Srbije? Možemo li reći da to zapravo danas se zapravo uopće ne razlikuje od tamo od 90-ih, znači to je zapravo isti diskurs? Pa evo, ja bih rekao da odmah s time povežemo još jedno pitanje, možemo li zapravo veliko srpstvo u tom smislu smatrati fašističkom ideologijom? Aha, evo, to je dobro pitanje. Znači, prvo o stanju duha u Srbiji, tu su mnogo informirani drugi ljudi, recimo moj prijatelj Aleksandar Musić koji stalno gosti u Petom danu, jer je tamo stalni sastav, on to prati nevjerojatno pozorno, tako da mislim da je upravo kada tvrdi da se u Srbiji sustavno reproduciran nekako izvanredno stanje. Permanentno izvanredno stanje, kako bi se Vučić prikazao kao neki nacionalni mesija koji sve Srbe štiti od potpunoga rasapa, od nekakoga, moram reći, novoga Kosova, kosovskog boja rasapa i tako dalje. Stvara se sustavno neki dojam okruženosti, kao da su sve zemlje, svi okolni narodi, odnosno nacije, da je Srbi nekom okruženju, poput Njemačke nakon što je umro Bismarck. Bismarck je, kako znaš, evo, Tomislav Kardom, naš mladi povjesničar, je pisao dosta o temu. Nakon što je Bismarck umro, koji je lijepo balansirao i izbjegavao je da Njemačka bude u nekakvom okruženju i nije reproducirao taj nekakav strah. Onda kad je on umro, to je pošlo sve k vragu, došao je ovaj Vilim II. I on nije bio kadar intelektualno voditi Bismarckovu politiku i sve više i više se stvarao taj neki dojam ugroženosti i okruženosti Njemačke, koja je bila, mislim, koja je bila snažna, ali koja je upravo zbog svoje agresivnosti potaknute nekakvim tim strahom i strahom od okruženosti bivala sve agresivnija i agresivnija, upravo kao i Srbija. Tako da, eto, imamo paralele Njemačka nakon Bismarcka i Srbija u vrijeme Vučićeve despotovine, kako bi rekao jedan moj prijatelj. Je li veliko srpstvo fašistička ideologija? Nije, to je svojevrsna fašistička ideologija, samo jedan fašizam.
svojevrsna fašistička ideologija u ovom smislu koje mene zanima veliko srpstvo, a to je taj politike povijesti i ta mitomanija. Rekao bi da tu ima dosta toga nacističko-fašističkoga, dosta tih obilježja. Recimo, velikosrpski mitomani tvrde da su Srbi kao nekakva čista rasa, kao da su oni vjeruju u ono krv, kao srpska krv, hrvatska krv, pa su im Čakavci hrvatske krvi, a svi Štokavci su im srpske krvi. Pa oni kao Nikola Žutić, Šešeljev prijatelj koji je usput rečeno i radikalni Šešelja, piše kao da su Hrvati, Bošnjaci, Crnogorci, Makedonci stvarani iz srpskoga biološkog tkiva. Znači, oni reproduciraju taj nekakav Blutenboden diskurs koji je vrlo lako povezati sa nacističkom ideologijom ili, kako se generički to kaže, fašizmom. Tako da ima tu tih elemenata, to je svojevrsna fašistička ideologija i imamo tu i teoriju urote. Šešelj nju dosta dobro reproducira, mislim dobro hoću reći, on je tu poznat u njegovoj onoj knjizi. Naslov sve govori, kako se kaže, rimokatilački zločinački projekt umjetne hrvatske nacije. To prevodim na standardni hrvatski. Znači, Srbi su prirodni narod, rasa, što god kako god hoćeš, eto, svi su lijepi plavokosi, a Hrvati su nekakvi sklepani od raznih naroda, među ostalim i od Srba, je li to je ta teza, i to, tko je tu kriv, tko je sve to silno srpstvo odnarodio, to je kriv Vatikan, Katolička crkva, Beč, stoljećima, oni nama kradu povijest, lažu i tako dalje. Slično onemu nacističkomu mitu u međuratnom razdoblju prema kojemu su Nijemcima neki drugi oteli pobjedu i ko su ti drugi, moramo ih naći, porobiti, ubiti i tako dalje. Kod Srba reč o mitomaniji, realno, Beč i tako dalje su nekad išli više u korist Srba nego Hrvata, a dan danas Srbi imaju bolju poziciju u istraživanju, recimo u Vatikanu, posebno Dalmacije, nego Hrvati. Tako, to su jednostavno mitovi i laži. Tako je, ali mislim tu si jedan od rijetkih upućenih novinara. Mile Bogović, naš pokojni biskup, je pisao temu i o Marku Jačovu i to je govorio i Ivica Šolak od Dujmovića o tim, znači, to naivnosti katolika i ekumenizmu katolika koji zlorabe protuhrvatski nastrojeni velikosrpski djelatnici, što je strašno, ali eto, to je ono što nas civilizacijski kao katolike dijeli od pravoslavnih džihadista poput Kirila na čelu Ruske pravoslavne crkve ili mnogih srpskih popova. Ima iznimaka, Bogu hvala i svaka njima čast. Što se tiče ovega, znači, nacističkog mita, tu je, mislim, Šešelj je tu, ima tu svoju teoriju, a slično ima i Šarić, samo kada nastupa sa pozicije deretičevskog velikosrpstva, tu onda on tvrdi da su Beč i Vatikan nama, svim južnim Slavenijima, zapravo slagali i ukrali našu povijest, da smo mi zapravo Iliri, da smo tu jedna od najstarijih civilizacija i tako dalje. I to je, mislim, toliko laži čovjek izbaci na dnevnoj bazi kao nekakav stroj. To je teško izdvojiti. Ja bih rekao da je rekao, konkurencija je velika pa se moraju truditi. Mislim da je ova teza o nekomu drugomu koji ti je ukrao povijest, koji ti je stoljećima radi o glavi, koji u vrijeme kada nije bilo nacije i nacionalizama radi nekakav protusrpski etnonacionalni inženjering. Mislim, eto, to je nešto što mi sliči na ovu nacistički mit o ukradenoj velikoj pobjedi koja je, mislim, u Prvom svjetskom ratu ili Velikom ratu, pa ta je pobjeda bila tako blizu, ali neko ju je ukrao, tko je to netko, zna se tko, Židovi, a u ovom slučaju to je Vatikan, Beč, Katolička crkva i sad svi oni koji, a malo je onih srpskih povjesničara poput možda pokojnog Tibora Živkovića koji nisu bili na nekakvim velikosrpskim pozicijama i onda tko su ti? Ti su izdajnici, ti su crne ovce koje treba pobiti i tako dalje. Mislim, ne pobiti, ali mislim implicira se u
tom smjeru. Intelektualno odstraniti. Evo, i u jednom tekstu si se baš na toj večernjakoj blogosferi si se upitao svojodobno imali Srbima pomoći. Evo, pa imali pomoći. Naravno, to mislimo na ovu bolesnu mitomaniju. Da, ovom su riječi ove mitomanije, naravno ne vrijeđam. Nisam tu mislio na sve Srbe kao naciju. Je Bogu hvala. Nekom kontekstu ovih mitova, naravno. Bojim se da u dogledno vrijeme Srbima u tom surječju nema pomoći. Velikosrpska mitomanija je skoro postala sastavni dio njihova nacionalnog identiteta. Oni sebe sami moraju izvući iz tega blata koji su se uvukli, a mi Hrvati moramo samo naše ljude upozoravati s čime imamo posla, jer je, kako je rekao hrvatski jezikoslovac Mario Grčević, velikosrpska ideologija je nakaradna i dokazano zločinačka i kao takvu ne smijemo ju podcijeniti. Evo to, u to ime moram se prisjetiti prije jedno 5-6 lijeta, jedan me poznanik Srbin iz Trebinja, mogu reći prijatelj koji je isto diplomirao politologiju, on je mene ovako na jednoj večeri sugestivno pitao, što ti misliš, Viktore, bilo ratova 90-ih, da je tada bilo interneta u svakom domu. Naravno, kaže, bilo ratova. Neće on reći, bilo srpskog napada na Dubrovnik, bilo srpske agresije. Ratovi 90-ih, kako oni kažu. Da, ratovi. Ja sam ono prijateljski i naivno rekao, pa vjerovatno ne bi bilo ratova da je bilo interneta, ali vrlo lako sam promijenio mišljenje. Jer, bilo bi još više, možda. Bilo bi još, možda reći, bez interneta, ova velikosrpska mitomanija, sva ta tri pravca, bilo bi teško širiti i reproducirati među običnim srpskim pukom. I evo, događaj na Kosovu nedavno, rat u Ukrajini pokazuju potpuno ono suprotno, znači internet nije nikakav jamac veće informiranosti i nekakav jamac mira, ali evo, mitomaniju se isto može suzbijati na internetu i mi smo Hrvati kao i uvijek tu inertni, nehajni, kako je pisao Petar Zoranić u Planinama, ali kako je bila Hrvatica rekla Zoranu, da smo nehajan narod. Hrvate jednostavno, nas to ne zanimaju te teme. Mi kad govorimo o povijesti, mi imamo takozvane ustaše partizane, da se meni dihotomije ne sviđa, trebalo bi reći domobrani partizani, ustaše, komunisti ili oznaši. Uglavnom, to su naše teme, Oluja, neovisnost, rat, domovinski rat, i to je to. Drugi svjetski rat i domovinski rat. Nas skoro ne zanimaju, skoro ništa prije tega, a Srbe zanima sve. Od Vinče do osmanskih osvajanja do sve. Ne, oni prate, reproduciraju tutta forca ko nekakvi stroje. Tamo je ogroman broj portala, podcasta, znači to je svakodnevno. Svaka im čast skida mi kapu, iako isto mislim da je tu, što je veće materijalno siromaštvo, da je tu više i mitomanije. Ali evo, znači internet koji je u biti pospješio širenje te mitomanije, on može pospješiti i suzbijanje te mitomanije. Ja imam nekoliko, uopće ne pratim puno što se ondje događa daleko od mora, ni što recimo Šarić govori tu i tamo, kažem ti, nešto sam pogledao, ali meni često dojave ljudi na WhatsAppu, na Twitteru, na Facebooku, stekao sam neke, mogu ih slobodno nazvati saveznike, suradnike, suborce, koji iz hrvatskih pozicija, iz pozicija znanosti, znači ozbiljne historiografije, jezikoslovlja, nastoje suzbijati tu mitomaniju i još važnije prosvjetljiti, educirati Hrvate, naše ljude, jer, kažem, Srbima je teško pomoći, oni sami sebi moraju pomoći, a mi moramo naše ljude, da ponovim, osvješćivati s čime, neću reći s kime, jer nećemo optuživati cijelu naciju, nego ideologiju, znači s čime imamo posla. Evo, možemo ovdje i zaključiti našu današnju emisiju. Ima još dosta tema s kojima bih o kojima bih s tobom razgovarao, no mislim da sad ne širimo priču na neke druge teme. Eto, u ovoj smo se epizodi dotaknuli ideologije srpskog sveta, odnosno svijeta, a evo, ja se nadam da ćemo se već kroz koji mjesec ponovno jednostavno naći i snimiti novu emisiju s nekim drugim temama. Evo, zahvaljujem ti na gostovanju u 43. epizodi podcasta. Prošle godine sam dosta manje snimao, ove godine imam namjeru to malo onako intenzivirati i jednostavno dići na jednu višu razinu. Evo, zahvaljujem se i vama, poštovani slušatelji, i do sljedećeg puta. Srdačan pozdrav!